Ok, primaš redovitu plaću, ali znaš li koliko ti još poslodavac svaki mjesec može dati? Ovdje pričamo o maksimalnim neoporezivim iznosima. Znači, nikoga ne sprečava da ti da još puno više, ali ovo su iznosi na koje ne mora obračunavati doprinose niti poreze. Prva stvar koju ti poslodavac može isplaćivati je mjesečni prijevoz. I on u gradu Zagrebu iznosi oko 50 eura mjesečno, nešto malo manje od toga. Znači, na temelju prijevoza možeš dobiti oko 600 eura godišnje. Iduća stvar koju ti smije isplatiti na račun bez poreza je prehrana u iznosu do 100 eura mjesečno. Znači, na temelju prehrane možeš dobiti do 1200 eura godišnje. Prigodne nagrade. Božićnica, uskrsnica, kako god to zvali kod vas. I maksimalni neoporezivi godišnji iznos je 700 eura. Uz božićnicu, ako firma dobro radi i ti si dobro radio, možda dobiješ nagradu za radne rezultate. I to može iznositi do 1200 eura godišnje. Ovo su bili najčešći iznosi koje ti poslodavac može isplaćivati. Naravno, ima još neke stvari, kao naknada za odvojeni život od obitelji u iznosu od 300 eura. Možete isplaćivati naknadu za rad od doma do 70 eura mjesečno, ali to su već specifične situacije. Ono što bi još htio istaknuti, što možeš dobiti, a ne ide direktno tebi na račun, nego u tvoju budućnost, je uplata u treći mirovinski fond. I poslodavac ti može do 804 eura godišnje uplatiti na tvoje ime bez doprinosa u treći mirovinski stup. Nadam se da sam ti uspio razjasniti misterij obračuna plaće. Ako ti ovaj sadržaj koristan, obavezno me prati na svim kanalima. Vidimo se.